Prema novim odredbama o kojima se raspravljalo u Saboru, svaki župan, gradonačelnik i načelnik će biti kažnjen novčanom kaznom u rasponu od 10 do 50 tisuća kuna ukoliko građanima uskrati pregled svih plaćenih računa kako bi se transparentno prikazalo na što se točno troši proračunski novac. Načelnici općina u Dubrovačko-neretvanskoj županiji odavno spremni na transparentnost. Mi već imamo to pripremljeno, samo trebamo provesti javnu nabavu ili što već treba za tu aplikaciju i implementirati je od nove godine pa dalje. U prijedlogu proračuna za 2020. godinu koji je sad u javnom savjetovanju do kraja ovog tjedna nosimo sredstva predviđena za kompjutersku aplikaciju koja će onda sve troškove i račune koji se plate proračuna će biti prikazani na webu, sve pojedinačni račune. Knežić ističe kako nemaju što kriti, pa pozdravlja ovakvu odluku. Mi smo i dosta dobijali ocjenu odličan iz transparentnosti i Instituta za javne financije, tako da pazite, to je novac poreznih obveznika, ne vidim sve što se ugovara se putem javne nabave, tako da i do sad su svak mogu postaviti upit za bilo što, tako da ne vidim ja tu nikakvu prepreku da će se nešto dogoditi što se do sad nije događalo. Ipak, od sada će i oni manji računi poput darova i večera morati biti javno prikazani, iako njih do sada, kako navodi Knežić, građani nisu mogli vidjeti. Pa dodaje kako ne čudi da će oporba uvijek tvrditi da nisu dovoljno transparentni. Tako vam je uvijek. Oni će reći da to nikad nije dovoljno transparentno, ali govorim vam, postoje zakonski uvjeti za to. Mi nismo baš doslovno svaki račun, ali govorim vam sve ono što je putem javne nabave govoreno, a radi se svemu većem od 20.000 kuna sad. Ako je neki manji račun bio ili nešto, putem pravilnika o javnoj nabavi ugovoren, možda on nije objavljen. Ovo drugo se sve može dobiti, a i do sad se mogli putem zahtjeva na pravo na pristup informacija svak dobiti podatak o bilo čemu. A ovu odluku pozdravlja i načelnik općine Konavle Božo Lasić, koji ističe kako su već krenuli u realizaciju. Općina Konavle već godinama dobiva priznanja za proračunsku transparentnost, pa smo tako dobili i ove godine isto to priznanje od Instituta za javne financije. I mislim da je to u redu i da je to normalno i jedino mogu žaliti, čujem, trebalo bi po meni bi u okviru vlade, mislim da bi to isto trebalo. On smatra kako se nemaju čega bojati. I proračun i trošenje sredstava, to su javna sredstva, to nisu sredstva niti moja, niti bilo kojega službenika u općini. I novac koji se prikupi od strane kroz poreze, kroz ostala različita davanja, se naravno transparentno mora i na razvidan se način mora trošiti onako kako to proračun zahtjeva. Lasić ističe i kako su svoju web stranicu već imali. Mi smo to uvijek objavljivali, to je vidljivo iz proračuna i svega ostalo gdje se i na koji način trošio taj novac. I mi odavno, mislim da smo među, ja mislim, dvije, tri općine, ako ne imanje, imamo riznicu, dakle, objedinjen nam je upravljanje sa svim sredstvima što se tiče i komunalnih tvrtki, i javnih ustanova i svega ostalog. Načelnik općine Župa Dubrovačka Silvio Nardelli kaže kako će sukladno novom zakonu objavljivati tražene podatke na web stranici općine, no kako su to radili do sada, međutim, na drugi način. Mi smo objavljivali samo na drugi način, međutim, da ćemo to primijeniti sukladno zakonu o lokalnoj i područnoj samoupravi. Načelnici u jednome suglasni. Zakon je jasan, pa ukoliko ga se svi budu pridržavali, ne bi trebalo biti problema.